li HDZ što je spreman sudjelovati u svim ovim postizbornim raspravama. Pa naravno da ne griješimo, zašto bi griješili? Mi smo čim su završeni izbori u izbornoj noći kad smo vidjeli izborne rezultate, iako smo relativni pobjednik izbora, svjesni smo toga da ne možemo sami formirati vladu i da se moraju otvoriti razgovori u ovom slučaju najprije sa trećom snagom, sa mostom nezavisnih lista koji su dobili respektabilnih 19 mandata. Nama je od same izborne noći do današnjeg dana interes cijelovitog mosta. Rekli smo da želimo razgovarati o svim temama, da želimo da nema tih, o te teme o koje nećemo razgovarati kad je u pitanju budućnost Hrvatske i naravno da smo spremno dočekali pregovore i evo i nakon prve runde Danas je završila prva runda tih pregovora, moram izraziti zadovoljstvo s onim što sam čuo jer sam i bio dio od pregovaračkog tijela.